Poseban pozdrav upućujem jednom od rijetkih, još uvijek živih ratnika, stvarnih ratnika, iz drugog svjetskog rata, partizanu, drugu, Avdi Magliću, koji nas je uprkos svojih 96 godina počastio svojim dolaskom na našu svečanost. Na današnji datum 1944. godine, jedinice 7. krajiške brigade su borbom oslobodile naš grad od fašističkog okupatora i njegovih slugu, te uspostavile narodnu vlast. Narodni skoro pola vijeka ovaj datum je predstavljao simbol slobode, prosperiteta i zajedništva svih naših naroda i narodnosti, koji su živjeli, obrazovali se i radili u našem gradu, a za dobrobit svih nas. Danas, sudeći po našem malobrojnom sastavu, zaključujem da je to malo prošlo vrijeme. Promjenom političkog sistema, formiranjem narodne vlasti poslije 1945. godine, Bugojno je u relativno kratkom periodu od zaostale agrarne sredine, dodatno uništene ratnim razaranjima, izraslo u jednu perspektivnu gradsku zajednicu sa modernom infrastrukturom, fabrikama, školama, jakom privrednom djelatnošću i ostalim sadržajima koji su svrstali Bugojno među 5 najrazvijenijih gradova u bivšoj SFRJ. U ovom periodu intenzivnog razvoja grada, u samu infrastrukturu ugrađen je i određeni broj spomenika posvećenih ne samo narodnoj revoluciji i istaknutim pojedincima u tom periodu, nego i mjestima stradanja nedužnog civilnog stanovništva od fašističkog okupatora i domaćih izdajnika, bez obzira na vjeru i naciju. U današnjem vremenu, brigu o očuvanju i restauraciji ovih spomenika, koji su većinom djelimično ili potpuno devastiran tokom obrambenog rata 90. godina prošlog vijeka, u cijeloj našoj zemlji pa i u Bugojnu preuzela su udruženja antifašista i boraca narodno-oslobodilačkog rata, te sa svojim, uglavnom, skromnim sredstvima vraćamo im prijašnji izgled. Ovi spomenici su dio našeg kulturnog nasljeđa i svi mi smo dužni da vodimo brigu o njihovom izgledu i ne dozvolimo njihovo dalje propadanje. Ovo moram napomenuti, ali ima određenih pojedinaca koji čak i restaurirane i uređene spomenike svjesno ili nesvjesno ugrožavaju svojim nesavjesnim postupcima. To moramo spriječiti. Na današnji dan mi iz Udruženja antifašista i boraca NOR i društva Tito Bugojno smo izvršili određene popravke na centralnom spomeniku palim borcima postavljenom ispred naše ljepotice Bugojanske gimnazije. U realizaciji ovog poduhvata izražavamo zahvalnost našim sugrađanima, nastavniku likovne umjetnosti Šekiju, koji je uložio dosta truda da očisti i ofarba zapuštene dijelove ovoga spomenika, majstoru staklaru Keni, koji nam je donirao i obradio staklenu ploču koja će štititi natpis, majstoru Vahidu Šećiću, koji je pomogao u sveukupnoj restauraciji ovog spomenika, a posebnu zahvalnost upućujemo našem načelniku profesoru Hasanu Ajkoniću, bez čije podrške ne bismo bili u stanju da popravljamo i održavamo ne samo ovaj i sve ostale spomenike o kojima mi vodimo računa i aktivnosti koje naše dva udruženja provode u svome radu. Još jednom, hvala vam na dolasku i smrt fašizmu, sloboda narodu. Poštovani antifašisti, dame i gospodo, drugarice i drugovi, poštovani prijatelji, ne trebamo se stiditi svoje istorije, jer čovjek koji se stidi svoje istorije nema ni budućnosti. Mi često puta govorimo, istorija se piše danima, godinama, stoljećima, vjekovima. 9.9.44. je datum na kojeg možemo biti ponosni. Bugojno je postao slobodan grad. I to trebamo prenositi generacijama. I taj period je bio težak period ne samo za Bugojance, nego sve Bosance i Hercegovce, koji su živjeli i koji će živjeti ako Bog da i buduće u našoj jedinoj državi Bosni i Hercegovini. Taj isti period je za nas bitan zbog toga što su narodi i narodnosti tadašnje Jugoslavije i Bosne i Hercegovine kazali da jedan pored drugog stoje i muslimani, i Hrvati, i Srbi, Romi i svi oni koji žive i koji su živjeli i koji će živjeti ako Bog da u našoj Bosni i Hercegovini.
Dragi moji prijatelji, ovdje među vama je naš Aldo, čovjek koji ima godina jako puno, ali izgleda tako nadaleko. Nadaleko zbog toga što je volio svoj Travnik, što je stvorio svoju državu Bosnu i Hercegovinu, što je volio ex-Jugoslaviju i što je znao uvijek stati na stranu antifašista. Ja bih zamolio za sve naše antifašiste, ne samo Bugove, da je čitave Bosne i Hercegovine i svijeta, jedan veliki apel na čelu našeg Aldi. Ovaj narod i oni narodi koji žive ovdje, nasu stradanja desila se i 92. i 95. Ali opet smo slobodni u svojoj Bosni i Hercegovini, slobodni u svom Bugojnu, pa ćemo ponosno moći šetati našim ulicama Bugojna i Bosni i Hercegovini. Na kraju želim da se zahvalim udruženjima koji čuvaju na ovaj način i obilježavaju ove datume. Hvala im, jer nas trebaju posjećati, ne samo nas i našu djecu, da Bosna i Hercegovina postoji ovdje u čitavom svijetu, dio Europe i svijeta, stoljećima i mnogim godinama. Na kraju želim da se zahvalim vama koji ste ovdje došli. Budimo ponosni na ono što je uradio bosanski čovjek, hercegovski čovjek, uvijek je težio da bude slobodan, da ga čizma ne može pogasiti. Još jedan put, hvala svima onima koji su došli danas ovdje u Bugojna da nam se pridruže i da na neki način postavimo 9.9. dan oslobođenja Bugojna. Hvala puno. Ja volim svoje Bugojno kao i Travnik, zato što sam učestvovao u njegovom oslobođenju. Prema tome, ja ću ovdje da vam predstavim jedan tekst koji je pisan prije ove kontrarevolucije, prije nego što su nastale nacionalne stranke. Pitat će kako je bilo, jedan put, mnogo put, kasnije za 200-300 godina, pitat će ljudi i narode kako je bilo, kako je borba tekla i kako je nastala i gdje kako je smisao otpora nikla i gdje se sa voljom sastala. Pitat će ko je poveo borbu, ko je hrabra srca povezao i ko je prvi razbijao obuž, ko je krvni stezao. Pitat će slavu, slavu boraca naših kroz borbu ofenzive i kako je došlo da narodi naši u slozi i drastu žive. Pitat će kako je seljak dobio zemlju, radnik počast rada i kako je zauvijek nestao mržnje između sela i grada. Pitat će koja je nauka svrgla sa predstavlja neznanje i kako je bilo prije borbe naše svijesti stanje i ko je srušio vješala obznane i mučilišta blista fašista i zašto je u toku djeteta naših dana krvava suza blista. Pitat će ko je stvorio logore, ko je majke klao i neće razumjeti da čovjek može kao đavo biti zao. Jasenovac, Srebrenica i druga svečlišta. Ostaće stravični putokaze puteva kojim fašizam prije i udare. Jedan put, mnogo put, kasnije za 200-300 godina, pitat će sretni narodi kako je nama bilo. Pitat će sa listaće plašnim knjigama, tragaće našim brigama i našim uzama i našim suzama.
pitat će ko je vodio i ko je rukovodio u ovoj najteže doba i ko je od roba učenika učinio slobodno biće. Odgovor bit će, pričat će žuta hartija, bio je Tito i bila je partija.